Pozdrav, dobrodošli u naš novi video. Počas za Džea. Komšije otvorile prozor i u glas svi pjevaju Nedelja, a svi smo tu. Legendarni Džej umro je danas u 56. godini, a komšije potresene tužnom vijesti na poseban način odale su počas Folkeru. Naime, ispred zgrade u Dorćulu u Beogradu, u kojem je živio Džej, odzvanja pjesma Nedelja. Svi su otvorili prozore i pjevaju najveći hit Folkera, kojeg su obožavale sve generacije i bez čijih pjesama nije moglo da se zamisli veselje. Gdje je u prethodnim intervjuima kada je osjetio šta će mu se desiti, pričao je o svojim zdravstvenim problemima i iskazivao je želju da želi da posjeti birtiju. Svi znamo koji je bojem u duši gdje je bio, ali eto, predosjećao se da neće se izliječiti od ove teške bolesti. Zasigurno ode još jedna zvijezda, još jedan bojem na bolji svijet, a mi ćemo ga pamtiti po njegovim hitovima koje je ostavio iza nas. Džej, nek ti je laka zemlja i počivaj u miru bojemu.